preporučam vam, molite za dar molitve. Molite za milost molitve. To je abeceda. Bez toga ne možete naprijed ići. Ako nemate dar molitve, ako su vam molitve slabe, površne, anemične, onda duh tame će vas uvijek gurati na trag, pritiskati dole. I uvijek u borbi sa zlim izgubit ćete. U borbi sa zlim uvijek ćete biti gubitnici. Zašto? Zato što svojom snagom mi zlo ne možemo pobijediti. Mi možemo pobijediti jedno snagom Isusovom. Snagom Duha Svetog. O tome se u crkvi danas malo govori. Meni je žao kad vidim ljude dolaze u crkvu, ja to volim reći 100 godina idu u crkvu. Ne mijenjaju se i nije im dobro. I čovjek ide nakon misa i kaže nije mi dobro. Nemo onda ići na misu, onda ide na utakmicu. Idu u kino. Šta se na misa, ti misa ne pomaže. Nemoj dolaziti. Što hoću reći? Molite za dar molitve. Molite za milost molitve. Zašto je to važno? Zato što tada, vi dopuštate Duhu Svetom da djeluje. Da se razlijeva. Kaže da je razliven, da se razlije u srcu. Ako se to ne događa, ako ste zatvoreni, ne molite, zatvoreni ste, ne možete primiti. Bog neće na silu ući. Molite za milost, ne mogu naglasiti koliko je važan dar molitve. Svi koji nemaju, čovjek koji nema dar molitve, on će izgubiti kad tada. Raspada se brak, raspada se obitelj, raspada se tvoje zvanje, raspada se tvoj život. Idite među zajednicu, idite među ljude koji imaju dar molitve. Družite se s ljudima koji imaju dar molitve. I kojima je molitva postala radost, ne dužnost, ne obaveza, ne to. Nego kojima je to radost. Radost im je to. Oni, zašto? Jer i molitva ih čini radostnim i molitva ih, pogledajte, mijenja. Ponavljam, molitva ih mijenja. Molitva ih prosvjetljuje, molitva ih liječi. Molitva ih uzdiže, molitva ih posvećuje. Molitva ih s Bogom sjedinjuje. Molitva im pokazuje put kojim će ići. Čudo. Sotana će učiniti sve samo da ne molite. Ili da moliš slabo da moliš. Ja ću reći za sebe, u zadnje vrijeme ne molim kak treba. Žao mi je stvarno. Kad gledam, u crkvi sam, svećenik sam, a znam da ne gorim. Ante Gabrić je rekao, neću da dimim. Hoću da gorim. Isus kaže, ja želim da vi gorite. Došao uskrsno, Isusa, ti ne goriš. Još nešto, samo snagom vatre Duha Svetoga spalit ćete u srcu, ali po vama će Gospodin spaliti svaku tamu u vama, svaku slabost u vama i on izve Božje ljubavi. Još nešto, kada molite iskreno, onda ste poput djece, s povjerenjem se predajete Bogu, a onda molitva čisti naše srce od egoizma, od sebe ljublja, od navezanosti na nas, od našega ega. Naš ego je veliko toranje. Vukovarski. I zato moliti duše svete, a kad moliš, onda se to topi. To se topi pred Božjom milošću. Ti vidiš Isusa, ja sam stvarno ništa. Kad oni danas pitaju, kako ste ovoga čovjeka ozdravili, kojom snagom? Odakle vam snaga? Koja snaga i po kojemu imenu? Petar govori koja snaga. Ali kako Petar govori? Petar govori zato što u srcu ima snagu. Petar ima snagu. Koja je snaga? Pa mnogi ljudi ne znaju, katolici, kršćani, znaju za snagu fizičku. Pa onda vježbam u teretanu svaki dan. Razumijete? Idi, Bogu hvala. Ali još nešto, ali ne znaju za snagu duhovno. Ne znaju za snagu Duha Svetoga. Kako si nikako? Kako si nikako? 100 godina nikako. Stupilo stvarno, nikako. Onda ja se smijem, šta? Zašto si nikako? Pa čovječe, možeš biti jednom, ali ne možeš biti stalno nikako. Jer razumijete, moraš izaći iz toga.
Pa još nešto. Satana se smije, Satana te čini da si nikako. Satana ti ne da blizu Boga, ne da ti blizu Boga, ne da ti blizu njega i ne da ti blizu ljudi. Ponavljam, ne da ti blizu ljudi. A kad ti doživiš Božju milost, pa ti ne bilo si on musliman, ili on srbin, ili on živ, ti ga grliš. Jer je dijete Božije. Jer je dijete Božije. Bog te uči da ljubiš sve. On ti daje milost. On ti daje dar. Zato vas molim, raspirujte milost molitve. To je jako važno, jako važno u župama. Da li svećenici to ljudi uče? I da li svećenici ljudima daju primjer? I da li svećenici prve to čine pred ljudima, koliko je to važno? Najsavršenija je sveta misa, nema savršenije. Ali možeš biti na misija bez žara. Zato vas molim, zato vas molim. Ima vrijeme umora, ima vrijeme sjela slabosti, ima vrijeme nemoć, sve to postoji. Ali kad počneš moliti, ti osjetiš kako se u tebi nešto događa. Ti osjetiš. Ko sad ovdje nije osjetio da se ovdje događa? Šta vam je? Da neki propeler ne radi u tebi. Da neka milost. Razumijete? Snaga Duha Svetoga. Ali što god ti manje, tako ćeš primiti. Kaže Isus, nek ti bude kako vjeruješ. Tako nek ti bude. Onda kažeš Isuse, ja ne vjerujem, ali želim vjerovati, pomozi mi. Dogodit će se. Pomozi mi. Ja sjećam kad sam došao u jednu zajednicu, mi smo u kući uvijek molili. Ja mislim da u našoj kući, a ne hvalim se, ni moja obitelj, za uzor. Da ja sad kažem, gledajte moju obitelj, ne uzor. Ima svoje slabosti, bijede i radosti, svega je bilo. Ali svaki dan je bila molitva, obiteljska, svaki dan, svaki dan. A neću nikad zaboraviti, kad sam došao u zajednicu ljudi sa 18 godina, gdje su molili spontano. Spontano su molili. I oni mole, svi mole, ja šutim, što ću reći? Ja, meni je zatvoreno ovdje, katanac. Zaključano. Ne ću reći ništa. Ne mogu, što jedan kaže, beknuti. Ništa. I onda kada vidio dijete pored mene, mala Marija se zvala, dijete 5 godina, ona moli spontano, dijete ono, ja, pa Isuse, gleda, ovo dijete moli, ja ne. Još nešto, što bo, mi imamo naučene molitve, sad bo krunica, može krunica, predavanje, može predavanje, govor samo govori, molitva, ne. No, ne. Zamislite što mi kaže osoba. Kaže, meni, kaže, čitaj sve te knjige. Ja volim čitati sve te knjige. I čitam sve te knjige. A moli, kaže, nemoj moliti. Čitaj knjigu, a nemoj moliti. Čitati je važno, to je dobro. To je dobro. A moliti još važnije. Još važnije. Molitva, molitva. Molim vas, ja vam preporučam, odite negdje, uzmite godišnji samo za molitvu. Što vam pričaš? Pa neću gubiti vrijeme. Pa ćeš na molitvu. Uzmi godišnji, uzmi vrijeme, kaže ovaj dan, ovo popodne, ova noć je samo za molitvu. Ovo je samo za molitvu. Neću ništa drugo, samo želim molite. Želim slaviti Boga. I onda kaže da se nije dogodilo. Kaže, Gospa, ne možete primiti jer malo molite. Tako Gospa kaže, ona kaže, ne možete primiti milost, ne možete primiti jer malo molite. Malo molite. To je njezina riječ. To je njezina riječ. I svaku osobu kad vidiš, odmah pogledaš u oči, kad ga lukneš, odmah vidiš koliko moli. Ništa. Na rezervi. Razumijete? 100%. Još kaže, on pjeva u crkvi. Takvi smo najdraži. Nemoj pjevati. Nemoj pjevati. Molim te, nemoj pjevati. Nemoj pjevati. Nemoj pjevati. Prvo moli, pa onda dođi pjevati. Prvo moli, svećeniče, nemoj propovijedati, dušiš nas. Prvo moli, pa onda dođi propovijedati. Prvo budi s Isusom, pa onda dođi i govori o njemu. Govori iz iskustva s njime, susret, ono što se doživio danas. Iskustva. Kad sam već kod pjevanja, nikad nisam volio da mi pjevaju i sviraju koji ne mole. Nikada. Katastrofa. Da su lumeni, onda su oni onda su oni tu, a ne Isus. Onda su njihovi darovi došli do izražaja, ne Gospodin. I zato to mi je najljepše bilo, nikad to zaboraviti neće.
Idem s mladima na duhovne obnove i okupljam mlade koji sviraju. I oni znaju sat vremena su moliti i ako treba ispovijed. Ispovijede se i sat vremena molim s njima zajedno, kao s ovom večeras. I onda oni nastupe. Kada oni tada nastupe, gitara bez žica svira. Vidite, njihove oči sviraju. Oni ljude grle, pogledom i grle. I oni slave Boga. To je razlika. To je razlika. Kad neko sjedne za harmoniju, on plače. Kad svećenik uzme mikrofon, on svili. Zašto? Zato što fali Duha Svetog. Duha Svetog fali. Duha Svetog fali. Molim vas, nama treba Duha Svetog. Nećete imati priliku, nećete imati priliku. Preporučam vam, koristite dok imate priliku. Koristite. Jačajte se u Bogu i u njegovoj snazi. Preporučam vam to. Jačajte se u Bogu i njegovoj snazi. To je tako važno. To je tako važno. Meni je najljepše biti sa zajednicom. Znate s kime? Ja sam radostan biti sa pet baka. Sa pet baka koje su pobožne iskreno i koje Boga vole. Zaljubljene u Boga. Ja uživam s njima. S njima slavim Boga. Izljel Duha Svetog. One se pomladile. Novi život. No, to je ljepota. Ljepota. Nego biti u društvu s ljudima bez molitve, bez duha, bez žara. To vas molim. Raspirujte milost. To Isus rekao. Gospod o tome govori. Evanđelja, Biblija o tome govori. Raspirujte milost. Raspirujte milost. Raspirujte milost. Znate, mi se nakupimo. Nakupimo se toliko toga danas svjetovnoga u svijetu gdje smo i budemo umorni. I ti si umoran, što je, ne mogu napred. Što je, kakav je to umor? Što je, ne mogu ustati, ne da mi se, ne da ti napred, ne da ti napred. A kad ti moliš, samo jednom kaže, o, ko lastavica ode? Nema. Bio sam na seminaru zatvorenog tipa, 3 dana. Kad je svećenik govorio, minimum 10 osoba je bilo pod utjecajem duha zloga. Minimum. Oni su teret za zajednicu. Ponavljam, oni su teret za zajednicu. Te osobe treba isključiti iz zajednice i posebno za njih moliti. Ne odbaciti, to ne. Nego oni su teret. Ali još nešto. Ali vi ste teret. Ja sam teret. Znate kada? Kad vi dođete u crkvu, nespremni, nepripravni, i onda budete ono što je u košnici trut. Znate što je trut? Samo med jede. Čele rade. Nemojte biti trutovi. Ja došao u zajednicu. Meni kaže jedna starica. Vidi njega, mladiću. Kakav si to došao? A ja imam novu košulju na sebi, u cipele lijepe. Pa kako me ne vidiš? Kakav si to došao? Kad dođeš u zajednicu, donesi u zajednicu. Budi radilica, a ne trut, ne parazit. Donesi u zajednicu. Nemoj biti brana, kočnica zajednice, nego da raste zajednica. Imate ljude koji se ne obraća, dolaze u zajednicu i ništa, zajednica umire. Isključi ga. Ako neće ići naprijed, isključi ga, makni ga. Kaže Isus, dovoljno dvojica u moje ime, koji hoće. Ja vam to govorim, ko brat vam govorim, iz iskustva vam to govorim. Iz iskustva vam to govorim. Jedna osoba negativna koja se ne želi mijenjati, ne želi se obratiti, dolazi u zajednicu, ona rastori, Satana preko nje rastori zajednicu. Tako rastori obitelj preko nje. Preko takve osobe. 100%. To je tako važno biti u milosti. Biti u milosti. Da doneseš u zajednicu. Kad se ti daješ, onda primaš. Dajte se. Darivajte se. Evo, nisam mislio uopće o tome govoriti, jer sam htio, stilo sam stao na Božju milosuđa, ali vidim da je to važno. Imam samo nekoliko ovih knjižica Božjih milosuđa. Tvoja nada i spasenje, malo šire od sinoć. Ako neko želi, poslije misli, poslije može nabaviti ovdje. Samo dobrovoljni prilog. Nema puno, već mi je otišao to. To sam od časnih sestara baš božanskog milosrđa. One su mi to, njih sam rado zvao da mi dođu tumačiti. Ja nikad neću zaboraviti.
Danas vjerojatno neću stići, ali sutra ću tumačiti sliku Božjeg milosrđa. Nikad mi nitko nije protumačio sliku Božjeg milosrđa kao časna sestra Poljakinja jedna. Ja sam se pitao, odakle ona to se vadi? Šta ona to se... Ja vidim slika, vidim Isus, vidim ruke, vidim noge, vidim zrake, vidim lice njegov. Kad je časna počela vaditi iz ove slike, kad je počela tumačiti, koja dubina je ova slika? Koja je dubina? Ova slika je evanđelje. Ova slika je Biblija. Ova slika je Novi Zavjet. Ova slika je čudo. Ova slika je čudo. I kad je ona to tumačila, kad je ona tumačila, ja sam odmah želio ma što više toga da nabavim i da ljude potaknem, molite pred slikom, jer Isus obećao. Jučer smo spomenuli, vi koji ste bili jučer. I ovo je važno, da ne dolazite povremeno, nego redovito. Bojim se da ću sve zaboraviti reći. Ako nisi bio u školi kad se nešto učilo, teško poslije svladati. Zato je važno, Pavao kaže, nemojte zapostavljati svojih sastanaka. A ponavljam, nećete imati priliku. Nećete imati priliku. Nego šta ćete imati? Morat ćete ići sami. Ićete sami i morat ćete nositi druge. Zato se vi jačajte u Bogu da sutra možete preuzeti ono što Bog od vas očekuje. Ja kad sam morao otići iz zajednice gdje sam živio ko lord, pored mene Zvijezdan, pored mene Duda, svaki dan sam bio s njima, svaki dan na predavanju, svaki dan je Zvijezdan imao neko predavanje, svaki dan je bilo nešto u kući se prekrasno događalo. Ja 7 godina s njima živim. I nakon 7 godina mene šalio, ajde makni se. Da sam shvatio šta sam izgubio i šta sam dobio. Kad sam ja morao ići, sada ljudima svjedočiti davati. Shvatio sam šta sam izgubio, koliko sam dobio što sam bio s njima, što sam imao takve ljude pored sebe. Jako vam je važno s kim se družite. Jako vam je važno s kim ste. Ne možete birati ljude ako radite. Ali možete birati ljude kad ste slobodni. Možete birati društva svoje. Još nešto. Sa grešnima ćete brzo postati grešni. Sa svetima ćete rasti u milosti, u svetosti. Oni će vam pomoći. Oni će vam biti poticaj. To vrijedi za nas. Zato vam govorim, koristite vrijeme. Koristite vrijeme. Milosno je vrijeme. Milosno je vrijeme. A s druge strane, jako teško. Dobro, slici neću dalje sam ništa govoriti. Htio bih reći nekoliko riječi danas prije klanjenja. Želim opet imati klanjenje večeras ovdje. O svetoj Faustini, a vidit ćete zašto je to važno. Nije bitno Faustina kao Faustina, nego poruke koje nam Bog daje po njoj. Samo nekoliko riječi o njoj. Ona je, sveta Faustina, najznačajnija mističarka crkve. Mi nismo dovoljno upoznali svetu Faustinu i njezin život. Mističarka crkve. Njihova obitelj je bilo 10. 10 djece. Samo kad to uzmete. Ona je bila 3. po redu. Danas je pustoš u obiteljima. Važno da imaš kat i potkrovlje u kojemu žive šišmiš. Nema djece. Nema djece. To je moram reći. To je moram reći, znam da se to ne sviđa mnogima. Ali blago onima koji je otvoren daru života. To je milost. To je čudo. Samo usput govorim. Da. Još nešto. Rekao sam 10 djece, a oni su bili jako skromni siromašni. Ali imali su nešto drugo. Što je Bog dao. I sveta Faustina, ona je roka, kad je bila krištena, dobila ime Helena. I pogledajte, ona od djetinjstva, to je dar, to je milost, to je ulivena krepost. Bog im je dao od malena dar pobožnosti. Dar molitve, dar pobožnosti. Marljivosti, ona kaže da je imala posebne osjetljivosti za ljude i ono što nama, meni teško pada, to je poslušnost. Od malena, kako je Bog nekoga izabrao. Kako je nju izabrao je.
I pogledajte, ona je išla u školu 3 godine. To je sva njezina naobrazba. 3 godine išla u školu. Imala 16 godina i sa 16 godina otišla od kuće da zarađuje za sebe i da pomaže roditeljima. Sa 16 godina. Iće pomoć raditi. Sad ti je problem vidi tvoje dijete ako ima 16 godina, što ono radi? Što ono priveđuje? Razumijete? Školuješ ga do 29. financiraš. A to je problem kod roditelja. To ništa nije normalno kod roditelja. Milost, ok. I kaže ona ovo, kao dijete, imala je 7 godina tada, ona je čula glas, čula je poziv Boži, da Bog zove. Ja se pitam, Isuse, pa čovječe, ona sa 7 godina čula. Znači, Bog govori, ali mi ga ne čujemo. A ona ga je čula sa 7 godina. Kaže, čula sam Boži poziv, i ja sam znala da me Bog zove, i ja sam to, kad sam rasla, govorila svojim roditeljima, i oni nisu pristali, nisu je dali da se odazove na Boži poziv. Naišla je na zapreku kod svojih roditelja. Kod koga? Kod najbližih. S kime najteže? Sa strancima. Pogledajte. Ali ona je ustrajna. I kaže, ipak u svojoj 25. godini ušla u samostan sestara naše Gospe u Varšavi, dobila ime Faustina, položila zavjete. I što je radila? Kuharica, vrtlarica i radila u vrtu. Što je imala? Evo ja ću samo nešto pročitati. Bog je dao dar kontemplacije. To je duboka, milosna molitva razmatranja. Postoji stupnjevi. Kaže, imala je dar kontemplacije, imala je dar spoznaje Božjega milosrđa, vizije, objave, skrivene stigme je imala, dar proricanja, čitanja ljudskih srdaca, dar mističnog vjenčanja. Znači, Bog je nju obdario silnim darom Duha Svetoga. A ona kaže na kraju, sad pogledajte ovo. Ona kaže ovo. Najvažnije od svega što sam od Boga primila je ovo. Moje unutarnje sjedinjenje s Bogom. Ponavljam. Moje unutarnje sjedinjenje s Bogom. Gdje smo s Bogom sjedinjeni? U srcu, u duši. Ona kaže, to je svetost. To ću i sutra govoriti. Ponovit ću opet samo na drugačiji način. To je svetost. Svi smo pozvani na svetost. Na što smo pozvani? Na unutarnje sjedinjenje s Bogom. Kaže, meni je milina biti s Bogom. Meni je milina biti u njegovoj blizini. To je svetost. Nisu svetost darovi. Ona kaže, nisu svetost da neko ima darove. To nije znak svetosti. Nego svetost je to što je on s Bogom. Sjedinjen s njime. To je najvažnije. A šta molita čini? Ona nas vraća Bogu, ona nas približava Bogu, ona nas sjedinjuje s Bogom. Zato imate napast da ne molite. Sotona kaže, ne, ma pusti, ne samo to, ne, šta sad ovo? Ne. Ne, molitva. Bože, hvala ti. Rekla je, moja je svetost sjedinjenje moje volje sa voljom Božijom. Ja večeras molim, vi večeras molite, zašto? Daj nam Duha Svetoga, daj nam Duha Svetoga. Dobro. I sad Gospodin, pa kako ti neće dati? Kaže Isus to govori. Ako vi, premda ste zli, vašoj djeci dadnete dobre darove, koliko će Otac Nebeski dati dara Duha Svetoga onima koji ga mole? E sad ako mi večeras molimo, ja večeras molim, Gospodin, daj ovaj Osijek. Probudi ovaj Osijek. Razumijete? I mene zajedno sa Osijekom. I mi molimo, dođi Duša Sveti, a ja i vi, ne želite prihvatiti volju Božju. Kaže Gospodin, ne mogu bacati bisere. Ponavljam, on daje Duha Svetoga, posebno vas molim. Ona kaže, moja svetost je moje sjedinjenje, moje prihvaćanje volje Božije. Ako ti kažeš, Duše Sveti, pomozi mi, ja želim vršiti volju Božju, ja se odričem svoje volje. Ja želim vršiti ono što Bog hoće. Bog daje izobilja Duha Svetog. Da, položila zavjete
I kad je položila zavjete, pogledajte njezini zavjeti, redovnica kad je postala, ona je svoj život, našla je smisao svog života u samostanu. Što ga radi? Koji smisao? Sad vi probajte vidjeti što je vaš smisao. A ja ću pročitati sada šta je njezin bio smisao. Znači, ona kaže, ja za ovo živim. Evo, to je smisao moga života. Sad vi probajte vidjeti zašto vi živite, ja u svom srcu znači zašto ja živim. Ona kaže, ja živim i moj život, život za grešnike. Da molim za grešnike. Da prikazujem patnje, boli, muke, trpljenja, sve prihvaćam iz ljubavi prema Isusu, samo da se grešnici spase. Ona je svoj život dala Bogu za grešnike. Možemo promašiti sa svojim životom. Možemo promašiti. Da. Imala je teška trpljenja, oboljela je od tuberkuloze. Ona je umrla na glasu svetosti 38. godine, imala je tada pogled Isusove godine, 33 godine. U 33. godini je otišla. Bila je redovnica svega 13 godina. Kada nju Isus zvao, ona se bježala od njega. No dobro. Rekoh, sveta Faustina prvo bila je neobrazovana. Onda ljudi do nje nisu držali. Pa neobrazovana osoba. Neobrazovana osoba. A Bog gleda ono što mi ne vidimo. Bog gleda nam nikakvu diplomu. Nego Bog gleda na srce. Bila je neobrazovana, drugo, bila je hrabra. Treće, potpuno se pouzdavala u Boga. Pouzdanje u Boga. I sad vi probajte vidjeti, ja i vi. Dođi neki problem, ja izgubim pouzdanje. Joj, to vidite, da Boga ima, ne bi bilo ovo, ne bi bilo ono. Pouzdanje u Boga, njezino pouzdanje. I njoj je Isus povjerio misiju. Poruka milosrđa, upućenom, napaćenom, ranjenom, cijelom svijetu. Ponavljam, Isus je dao zadaću. Poruka milosrđa. Hoću da govoriš, da navještaš, da svjedočiš, da moliš za milosrđe koje je upućeno svim ljudima. Svim ljudima. To je volja Božja. Strana 21. Čitam dnevnik njezin. Šta Isus kaže? Isus kaže ovako. Danas, ako to možete nabaviti, ja vam preporučam, neće vam biti žao. Ako to možete nabaviti, to je novo izdanje njezina dnevnika. To vam preporučam. Ovdje imate samo neke dijelove što sam dao. Kaže Isus ovako njoj. Danas tebe, šaljem cijelom čovječanstvu sa svojim milosrđem. Ajmo ostati kod ovoga. Šta Isus čini svetu Faustinu danas, njoj govori, danas tebe šaljem svijetu sa svojim milosrđem. Šta Bog želi od mene i od vas? Danas vas šaljem u svijet sa svojim milosrđem. A Isuse, kako ćeš ako ga nemam? Pa trebamo imati milosrđe da mogu ići među ljude. Pogledajte. Ne želim kažnjavati ranjeno čovječanstvo, nego ga želim izliječiti, privijajući ga na svoje milosrdno srce. A ja ću večeras imati barem malo molitvu iscjeljenja. Znate zašto? Zato što Isus kaže, ja ne želim kažnjavati ranjeno čovječanstvo. Ljudi su ranjeni. Nego ja ga želim liječiti. Evo ja ću čeda se moliti ovdje milosrdnog Isusa da liječi ako šta ima ovdje izliječiti. Razumijete? Ja želim liječiti. Šta je danas rak rana? Probajte od 10 župa, ne znam ili ima 10 osjek, nije važno. Od 10 župa nađite jedno gdje možete doći na molitvu ozdravljenja. Što se dogodilo? Molim vas, ne sudite. Vode stavim se. Molim vas. Što se dogodilo?
Svećenici ne rade svoj posao. Svećenici ne rade svoje poslanje. Pa Isus kaže, ne liječim ja. Ne liječi Ivo Pavić. Isus liječi. Ali Ivo je molio pa su ljudi ozdravili. Molio je ljudi ozdravili. Pa moj svećenik treba da moli da ja ozdravim. Pa ja, Isus ili će me ozdraviti, ili me neće ozdraviti. Ali će molita biti uslišana. Kako će biti uslišana ako meni ozdrave? Pa daće mi snagu da nosim križ. Pa daće mi snagu da se nosim s njima. To on obećao. I moli vas, želim ga izliječiti privijajući ga na svoje milosrdno srce. Zato je on rekao, o tome ću govoriti sutra, zato on kaže, evo ovdje rukom pokazuje na srce. Na svoje milosrdno srce, dakle izviđeno zrake milosti. I on to želi. On želi sve vas, želi mene, želi vas, priviti na tu ranu svoga srca, da nas to srce liječi. Molim vas, kad ste zadnji puta bili ovdje na hodočašću? Prošle godine. Molim vas, budite vode stavite usta. Uzmate nam vrijeme. Molim vas. Biti na hodočašću znači biti kod Isusa da moliš pred ovom slikom. Ili pred križem, ili pred presvetim. Da uđeš u njegovo srce. Da te, Isuse, evo ja se privijam na tvoje srce. Evo ja sad želim ostati u tvom srcu. To vas molim. Eto, to bi bilo dosta za danas. To je tako važno. To vas molim. To možete čuti večeras i ne raditi to. Ne prakticirati. Ništa. Ako to budete prakticirali, vidjet ćete. Pa stvarno, Isus me stvarno ozdravio. Pa Isus me primijenio na svoje srce. Pa Isus to želi. Ali još nešto, on to ne može ako mi nećemo. Ili ako ne znamo. Niko nam nije rekao. Pa ja sam dužan govoriti. Pa ja me neko šutim. Ja bih volio da vas ima puno, puno više. Da puno ljudi čuje ovo. Da puno ljudi čuje da je Bog poziva i Bog hoće da budu zdravi. Bog hoće da ih izliječi. Bog hoće da im da svoje blagoslovo. Samo treba je doći. Molim vas. Izabrao sam te za tu službu u ovemu i u budućem životu. Zamislite, ona dok je bila ovdje na zemlji, to je činila, a ona je sad u nebu. O, ja sam siguran, ma ja ću po njezinu zagovoru 100%. Znate zašto? Pa, ona radi. Ona je u nebu, ona je živa. Faustina je živa. Ona je u nebu. Isus kaže, ja sam te izabrao u ovom životu i u budućemu. I šta sad ona želi? Ona želi večeras, sretna je da smo skupili. Sam rekla, Fran, te malo si skupio. Malo je došlo. Pa zašto ne vodite vaše prijatelje, vaše susjede? Zašto ne govorite drugima? Zašto mislite samo na sebe? Okej, ja samo potičem. Molim vas. To je tvoje poslanje i to je tvoja zadaća cijeloga tvoga života. Učiniti da duše upoznaju moje veliko milosrđe prema njima i poticati ih. Ponavljam, da ih, imate slovnicu ovdje. Poticati ih da se uzdaju beskrajno moje milosrđe. To je, ponovit ću u rečenici. Tvoja je zadaća da duše upoznaju milosrđe i da im govoriš, da ih potičeš na što? Da ih potičeš na moje beskrajno, da se uzdaju moje milosrđe. Zato ovdje dole nema, zato ovdje dole je kako je napravljena ova slika, pa da može stajati. Dole imate ispod natpis. Isuse, uzdam se u te. To Isus kaže, da govoriš ljudima da se uzdaju moje milosrđe. Da se uzdaju moje milosrđe i moju ljubav. Samo, evo to sam kratko, to ću preskočiti. Molim vas. Faustina ima. Ima, što je Bog njoj darovao. Ima pouzdanja u Boga. Molite za ovu rosete Faustine za vaše pouzdanje. Drugo, ona ima milosrđe prema ljudima. Ako samo ovo zapamtite večeras.
pouzdanje u Boga i milosrđe prema ljudima. Završit ću s ovim, neću dalje, da izložimo presveto. Da. Ne znam da će to uspjeti moći. Kćeri moja, ako po tebi od čovječanstva tražim štovanje moga milosrđa, to znači Bog traži to, onda si ti prva koja se mora odlikovati pouzdanjem u moje milosrđe. Od tebe tražim dijela milosrđa koja trebaju izmirati iz ljubavi prema meni. Još nešto. Mi kad vidimo neku osobu, kažemo, a on to ne zaslužuje, šta ću njemu davati? A on to, viš kako on živi, kakav je... Ne gledaj to. Nego Isus kaže, činite dijela milosrđa iz ljubavi prema meni, ljudima. Dijela milosrđa, ponavljam. Od tebe tražim dijela milosrđa. Isus se prošao zemljom čineći dobra dijela. Što traži od nas? Da činimo dobra dijela. Dobra dijela. Tražimo od vas, tražimo od tebe, da činiš dijela milosrđa koja treba izvirati iz ljubavi prema meni. Milosrđe prema bližnjemu moraš pokazati. I sad Isus kaže kada? Uvijek i svagdje. Pogledajte kakav Isus zahtjeva. Pa zahtjeva. Pa Isus je zahtjeva. Tražim od tebe da moraš pokazivati milosrđe uvijek i svagdje. Ne možeš to izbjegavati, niti se izgovarati ili se opravdavati. Ja vas molim, u nedjelju je ispovijed. Vi koji ste molili 9 dana, Božje milosrđa, imate potpuni oprost. Nemojte zaboraviti i ispovjediti grijeh da niste bili uvijek i svagdje milosrdni. Nisam bio milosrdan. Bio sam bahat. Bio sam umišljen. Bio sam tvrd. Bio sam kamen. Nisam pokazio milosrđe. Nisam svjedočio milosrđe. I što se tiče ispovjedi, s ovim ću za... Evo, samo još ovo. Kad Isus govori o ispovijedi. Govori o nedjelji. To je nedjelja sad koja dolazi. Tko god toga dana pristupi ispovijedi. Isus kaže da je ispovijed vrlo života. Ponavljam. Kaže Isus, ispovijed je vrlo života. Ko pristupi ispovijedi toga dana, taj će zadobiti potpuno otpuštenje krivica i kazne. Toga dana bit će otvorena nutrina moga milosrđa, ja ću izljevati more milosti na duše koje se približe izvoru moga milosrđa. To je u nedjelju. Mene iz bivše župe već jučer zovu. Pitaju, on to mi znaju. Kad je outlet? Idu na izvor milosti. Meni je žao što to u župama se uopće ne govori. Ljudi ne znaju. Neka se ne boji približiti meni, niti jedna duša, makar joj grijesi bili poput purpura. Šta Isus kaže ovdje? Da su grijesi najcrniji, najgoriji. Dođi toga dana i bit će ti oprošteno. Zamislite koja je milost. Evo toliko o tome za večeras o milosrđu, a sad ćemo izložiti presveto. Ovdje, sutra nastavljam s govorom o milosrđu, o tumačenju slike i normalno, svaki puta završavamo s klanjanjem molitvom za izljev milosrđa i molitvom da mi postanemo milosrđa.